Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, reče Isus mnoštvu, svi koje mi daje Otac, doći će k meni. I onoga tko dođe k meni, neću izbaciti. Jer siđoh s neba, ne da vršim svoju volju, nego volju onoga koji me posla. A ovo je volja onoga koji me posla. Da nikoga od onih koje mi je dao ne izgubim, nego da ih uskrisim u posljednji dan. Da, to je volja Oca mojega, da tko god vidi Sina i vjeruje u njega, ima život vječni i ja da ga uskrisim u posljednji dan. Riječ Gospodnja. Hvaljen Isus i Marija, dragi smokvaši i smokvašice. Danas se spominjemo svih vjernih mrtvih. Jučer smo slavili svetkovinu svih svetih i vjerujem kako su ovih dana, kako je tko stigao, svatko od nas je posjetio grob, posjetio je počivališta svojih pokojnika i molio za njih u nadi da će im se Bog smilovati i dovesti u svoje kraljevstvo. Ono što mnogi ne znaju je da upravo današnji dan je dan kada se sjećamo svojih pokojnika. A jučer na proslavi svetkovine svih svetih smo se sjećali svih onih koje crkva proglasila svetima i oni koji su dospjeli u Bože kraljevstvo. Možda današnji dan, naziv današnjeg dana, spomen svih vjernih mrtvih, svih vjernih pokojnika može djelovati onako malo zabrinjavajući, malo tjeskobe izazvat ova riječ vjernih. Jer koliko svatko od nas ima neke pokojne, neke rođake, pretke, koji nismo baš sigurni koliko su oni bili u vjeri. Možda nisu poput nas, možda su povremeno išli na misu, možda su mnogi od njih i umrli bez ispovjedi, bez sakramenata i u stanju nekakvog teškog grijeha. I pitanje je što sada s njima? Da li ih nećemo vidjeti? Da li su oni završili u paklu? Što će se dogoditi s njima? Ono što Isus kroz Evanđelje govori je da nije na nama da se bavimo time tko će se spasiti, a tko će propasti. Isus govori da nitko ne zna što je u čovjeku doli Sin čovječi. To jest, on je jedini koji poznaje našu dušu, naše srce, naš um, misli, sve situacije koje su nam se događale bolje nego mi sami. Stoga mi nemamo pravo donositi sudove o drugim ljudima, jesu li oni dobri ili zli, hoće li oni spasiti se ili propasti, jer nitko od nas nema pravo jamčiti da mi na njihovom mjestu ne bi tako postupili, jer ne znamo što je u čovjeku. Svakako treba osuditi nešto što je objektivno zlo, neke poteze koji su objektivno krivi i loši, ali uvijek treba odvojiti postupak od osobe koja čini. Dok mi možemo osuditi postupak, čovjeka samo Bog smije prosuđivati. I stoga vratimo se sada na naše drage pokojnike. Nekoliko stvari kada razmišljamo na ovaj način o njima zaboravljamo. Prvo, ono što danas Isus u Evanđelju govori, da on čini sve da bi se svaki čovjek spasio. Njegovo srce, njegovo milosrđe su beskrajni. I ne postoji ništa što bi mi mogli učiniti da bi Isus više želio nekog čovjeka spasiti. Stoga se i nadamo u to beskrajno milosrđe da će u potpunosti nadvladati nečije slabosti i mane. Druga stvar, zaboravljamo na milost čistilišta. Da, dobro smo čuli, milost čistilišta. Obično kada spomenemo čistilište, zamišljamo nekakvu vatru, nekakvo mjesto muka gdje moramo odraditi još nekakve svoje kazne, nekakve grijehe itd. Čistilište je milost. Jer pred Boga ne može doći nitko tko nije savršen. Zašto? Ne zato što Bog ne bi htio,
nego Bog je savršen. I ako bi mi došli sa manama, slabi, ranjeni, pred tu Božju svetost, mi bi jednostavno izgorjeli, nestali bi, ne bi mogli to podnijeti. I zato Bog nam je dao milost čistilišta, da ako na ovom svijetu već se nismo usavršili u svetosti, da u idućem životu imamo još jednu priliku za to. Ne samo priliku, nego to će se sigurno dogoditi. Onaj ko ima tu milost da dođe u čistilište, a Bog ju obilno daruje tu milost, taj je već spašen. Samo treba još proći taj dio čišćenja kako bi postao savršen i došao u Božje kraljevstvo. Stoga mislim da možemo imati nadu, nadati se za naše pokojne, koliko god možda izvana objektivno činili neke stvari krivima. Ne možemo sa sigurnošću reći da će se neko spasiti. Kad to crkva kaže, to radi kada proglasi nekoga svetim. A to su zaista rijetki slučajevi s obzirom koliko ljudi i vjernika ima i bilo je. Ali možemo se nadati da će u Božje milosrđe koje će nadvladati sve te slabosti. Stoga nastavimo i moliti, nastavimo činiti dobra djela, duhovna dobra djela, a to je moliti za pokojne i orijentirati se ne toliko na druge ljude, nego na vlastiti put prema svetosti. Amen.